Dobar dan, narode. Danas sam bio na Trgovačkom sudu u Zagrebu, kao što sam bio najavio, i bio sam na jednom ročištu Privredna banka i dobro ide. Dakle, uglavnom, ja razumijem da suci ne vole saslušavati svjedoke, a pogotovo ne direktori banaka. To mi je jasno. No, međutim, i to će mora doći na red, jer su upravo banke zaključivale ugovore sa promjenjivom kamatnom stopom i valutnom klauzulom kako su davale banke, i mi tvrdimo da su zapravo to radili sad zato da poštuju svoje bankarske propise. Sad, da li su oni poštivali bankarske propise ili ne, o tom potom. Naime, sutkinja je jasno dala da radi svrsishodnosti raspravljanja i donošenja odluka o opsegu utvrđivanja činjenica financijskom vještačenju ukazuje se na potrebu dostave dokumentacije da je tijekom predmeta vršio promjene ugovornih elemenata na ništetnost na koje upire tužitelj. Ako je, da li je ta promjena vršio u skladu s vlastitim općim aktima? Prvo je pitanje da li su ti akti postojali u trenutku sklapanja ugovora, sad što je bilo poslije, kršiti ugovor može svako. Tako da ukazuje se tužno na navode, osporava na dostavu odgovarajućeg na koje uputuje radi učinjenja na način određenja. Dakle, ovdje su parametri srednji tečaj banke i promjenjiva kamata po odluci banke. Evidentno je u spisu se nalazi, samo da nađem, ako ću moći sada to okinuti, da je tečaj banke bio proizvoljan, kako bi rekao, jer je jednom bio 7,65, drugi put je bio 7,64, pa 755,5 i ovakve stvari. Dakle, srednji tečaj Narodne banke nikad nije imao takve oznake, prema tome tu se čak ne mogu vaditi niti na tu okolnost da je to bilo temeljem srednjih tečaja Narodne banke. Se nekad vade da su plaćali srednji tečaj banke, jer evo recimo ako vidite tu se vidi negdje, imamo 1909 eura, dakle to je bila rata kredita i ona je u eurima stalna, ali se mijenja sa vremenom gore dole i toliko se točno mijenja tečaj. Sada ako vi dijelite, ne znam, ovdje ovaj tečaj 1464,09, onda dobite točno 7,6 tečaj banke, srednji tečaj banke. Nikad nije bio srednji tečaj Narodne banke 7,6. Dakle, ne može biti okrugli broj. Srednji tečaj ne može biti okrugli broj, osim ako nije srednji tečaj 2 okruglih brojeva. Dakle, to je nekako naštimana brojka, jer ništa osim cijena u dućanima koje završava na 99 ne završava nešto na 99 u privredi. Tako da, hoću reći, treba dobro postaviti tužbu i takvu tužbu znati i obrazložiti, a poslije pogotovo sucu ukazati, jer ova sirota danas koja je bila iz banke, oni bi djelomičnu kamatu, ja rekao, gospođo sudaca, kak mi znamo kad je kredit isplaćen? Možda je kredit isplaćen prvoga u mjesecu, pa svaki mjesec je dobivala pomalo. Tako da, ne može se, moraju se naučiti zanat. Poslije je rekla sutkinja, znate, pravo i suđenje to je zanat. I ako vi znate zanat, onda suđenja su dobra, ali ako nažalost niste zanat naučili, nego onako otprilike, govorite što i kako bi trebalo, tako da ne bi išlo. Uglavnom, ova odlučujuća pobuda za sklapanja ugovora, to je definitivno na strani banke s posljedicom ništog cijelog ugovora i
meni je žao, ali Privredna banka is falling down. Tako da, to nažalost će biti tako. Eto, to je danas bilo. U sličnom revijskom tonu nastupamo i na jesen, cijelu jesen. Sljedeće ročište, dobro, je meni 2.9. to tužimo. To je jedan spor koji imam sa državom jer su mi zabranili branje smilja, ali kako se zove, onda 4.9. mislim da je, imam i Osijek i Rijeku, to uopće ne znam kako ću stići, to porušit ću sve zakone prirode, onda 9. je jedno veselo ročište B2 Kapital, ništetnost ugovora o zalogu, o hipoteci radi koje krušimo kako se zove, ovrhu. Slične stvari ćemo pokušati i u nekim drugim slučajima napraviti, jer postoji mogućnost da se umiješamo u ovrhe, i to ono što sam bio rekao ovih dana, da ću se malo više baviti s time, ali mislim, bavit ću se svime, ali koliko stignem, evo, sad je 40 parnica, odnosno ročišta zakazano za 9. mjesec, 15 za 10. u 11. je već 5 zakazano, tako da svi vi koji čekate, vjerujte mi, popeo sam se svima na živce, kako se zove, u sudovima, jer svi me moraju gledati i to najmanje jednom mjesečno, ne jednom mjesečno, praktički jednom tjedno u prosjeku sam na svim sudovima u Republici Hrvatskoj. Ajde, Bjelovar je, tamo imam 1-2 parnice, ali evo, pazim već na 8, dakle, Istre, javite se Istrijani, postoji mogućnost da dobite sve nazad. Mislim, ko ne proba, neće dobiti, a oni poturaju ovu zadnju presudu, 820, ovu poturaju u spis, ali ja kažem, to vam baš ne bu prošlo, jer to, takva presuda mene ne zanima kao takva, jer ona govori o pravnom pitanju koje je u principu nebitno, po mom shvaćanju nebitno. Pa može ugovor opstati, mislim, bez odluke, bez promijenjene kamatne stope. Može. Ovu, na 820-23, ako me poznate ova gospođa, ne znam se čuli za nju. Kako se zove, on je tu genijalno, kako se zove, ima tu ovo sam se čitao danas prije, nek sam drugim riječima, uspostavu negdje je bilo da, kako se zove, da bi došlo do miješanja. Naime, imajući, ovo je najjače, kaže, imajući cijelog ozbiljnog zadiranja u slobodu ugovaranja, jer zaključenje ugovora kada je s valjanim odredbom upravo sa vladu s voljnom stranaka u trenutku sklapanja ugovora. Daj mi reci temeljem čega si ti utvrdila stvarnu volju stranaka u trenutku sklapanja ugovora kad nisi saslušala stranke nego samo jednu stranu, načelo saslušanja obih strana. Tako da, ali tu su odvjetnici potrošača krivi. Oni predlože eventualno saslušanje, oni bi najrađe da se to riješi bez ikakvog saslušanja stranaka. Ne može se riješiti bez saslušanja ne samo stranaka, nego sudionika, a zato je puno bolje, kako se zove, naravno, može opstati ugovor o kreditu, o valutnoj klauzuli. Bitne odredbe nisu valutna klauzula i kamatna stopa. Bitne odredbe ugovora o kreditu nisu ni zadužnica, ni hipoteka, ni ostalo. Prema tome, kako pitanje, takav odgovor. Manjte se ovih fora da je dovoljno da se kaže, promijenjena kamatna stopa. Ne, morate dokazati da nije bila kamatna stopa promjenjiva, na način da ga je mijenja banka bez određenih parametara, se zove ugovor ne bi bio sklopljen između stranaka i zbog banke, ne zbog vas. Vi bi tako pristali na kaj su vam stavili pod nos, to nije podnos. Tako da, moj vam je prijedlog da malo puno lijepo odvjetnike na edukaciju, jer ovo je tek počinje. Mislim, valutna klauzula, valutu švicarskog franka. Koja je određiva tu valutu? Šta je to bilo? Koja je to bilo? Privredna banka, eto ti. Evo, sada vidiš čitat
Privrednu banku, sigurno su oni određivali tečaj. Prema tome, tečaj, valutna klauzula CHF valuta švicarskog franka. Na kojoj burzi? Gdje je valuta? Mislim, pa nije isto rasla na tečaju Privredne banke kao što je rasla na tečaju Ciriške burze. Mislim, ljudi, da ne kažem, prestanite srat, kako bi rekao. Tako da, ovo su floskule, kako se zove, koje se pišu, jer se mislilo da jedna institucija određuje valutu. Ne, tu se određivalo kako ko htio. I ne može biti kao u ovom tu slučaju da je 7,60 točno bio, evo, pogledajte si kako se zove, 31.12.2012. Da li je tečaj bio 7,6 Narodne banke, koji navodno štiti Narodna banka. Ma štiti, Narodna posao Narodne banke nije da štiti tečaj, nego cijene. A onda i tako dalje. Dakle, eto, toliko o tome. Ja za sada mislim da će biti, da ide sve skupa u dobrom smjeru. Nadam se da će biti sve ok i sa ovim tužbama i sa budućim tužbama i treba znati napisati tužbe i treba hrabro predložiti saslušanje svih kako se zove, svih svjedoka, jer bez toga ne bi išlo. Eto, lijepo vas pozdravljam, javit ću se sljedeći tjedan koliko stignem, jer ću biti po svukuda u Hrvatskoj, kažem, ne znam uopće kako ću uspjeti, ali dobro, valjda ću nekako uspjeti. Tako da ću vas redovito izvještavati, da li ću stignuti sve okačiti, ne znam, ali onako. Stavio sam neke stvari unaprijed, kako se zove, da se pokazuju, pa neki ljudi čitaju kad dođem do toga. Eto, to je to za sada. Ništa, lijepo se držite, čuvajte se, još je sunce, još je more toplo, budite na moru, odmorite se, čeka nas duga, topla jesen. Kažu Indijanci da ne treba skupljati drva u šumi, jer banke će plaćati. Sretno svima, bok.